čokoladna torta sa lešnicima, eurokremom i napolitankama sastojci za koru, x2, 5 belanaca, 8 kašika šećera, 3 kašike brašna, 1, 2 kesice praška za pecivo, 2 kašike prezle, 3 kašike mlevenih oraha, 100 g seckanih lešnika, 100 g eurokrema za fil, 10 žumanaca, 15 kašika šećera, 3 kesice pudinga od čokolade, 850 ml mlijeka, 250 g margarina, 100 g tamnog eurokrema, 100 g čokolade za kuvanje, 150 g napolitanki od lešnika za ukrašavanje, 1, 2 kesice šlaga od čokolade, 50 g čokolade priprema kora, belanca umutiti mikserom čvrsto, pena stopa pred kraj mućenja, dodati šećer, Ostale suve sastojke izmešati pa umešati u belan žicom za mućenje. Pleh veličine 25x30 ili tepsiju 28, bogato podmazati margarinom pa po dnu posuti setkane lešnike i preko njih ravnomerno rasporediti smesu. Peći u rerni na 150 170 stepeni oko 15 minuta, temperatura zavisi od jačine rerne. Nakon pečenja ostaviti koru da se prohladi, pa je prevrnuti na papir za pečenje ili krpu. Po potrebi odvojiti koru od pleha špatulom, tako da lešnici budu gore. Koru premazati eurokremom, na ovaj način ispeći dva kore. Fil, žumanca umutiti penasto sa pet kašika šećera, dok ne pobele. Posebno razmutiti prah za puding, 5 kašika šećera i 200 ml mleka, pa tu dodati umućena žumanca i sve sjediniti. Tu smesu zatim uliti u preostalih 650 ml mleka i skuvati puding na tihoj vatri. Preručiti u činiju i prekriti providnom folijom, pa skloniti da se ohladi. Prvodina folija sprečava stvaranje korice. Posebno penasto umutiti margarin sa 5 kašika šećera u prahu pa postepeno dodavati ohlađen puding, otopljenu čokoladu, eurokrem i krupno narendane napolitanke, i sve sjediniti. Od fila oduzeti 200 g, pa ostatak podeliti na dva jednaka dela. Filovati kora fil kora fil, a sa odvojenih 200 g fila premazati strane torte. Šlag umutiti prema uputstvu sa kesice i premazati gornji deo torte, pa ukrasiti obude otopljenom čokoladom ostaviti tortu da prenoći u frižideru za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe